vijenac polaže i zaslanstvo Županije Zapadno-Hercegovačke predvođeno predsjednikom vlade gospodinom Predragom Čovićem, sudionikom Domovinskog rata i umirovljenim brigadirom HVO-a skupa sa predstavnicima braniteljskih udruga na županijskoj razini. Vijenac polaže izaslanstvo Hrvatskog narodnog sabora BiH predvođeno izaslanicom predsjednika doktora Dragana Čovića Darijanom Filipović. Vijenac polaže izaslanstvo Oružanih snaga BiH, predvođeno zamjenikom ministra Oružanih snaga BiH gospodinom Slavenom Galićem i zapovjednikom prve pješačke pukovnije Oružanih snaga BiH brigadirom Martinom Pažinom.